kako se riješiti sedmolist biljke iz vrta? Pa pojedite ga. Mnoge tvrdoglave biljke su vrlo pogodne za upotrebu u kuhinji. Često daju našem tijelu više hranjivih sastojaka od uzgojenih biljaka. Sedmolist ima 20 puta više vitamina C u listovima od limuna, a obiluje i vitaminima A te mineralima. Obloge se koriste za liječenje gihta, artritisa, bolnih i upaljenih mjesta, a okusom podsjeća na kombinaciju mrkve i peršuna. Nadmašuje čak i kelj u ulozi prve regionalne hrane. Cijeli video možete pronaći na YouTube kanalu.